Jučer nisam baš dobro spavao, odnosno, zaspao sam oko tri ujutro i sjetio se svih svojih paraliza sna kada sam imao jako neuredan raspored spavanja, pa sam odlučio napraviti video o tome. Imao sam sve ukupno u životu tri iskustva s paralizom ili bolje da kažem, paralizama sna. Svaki ovaj događaj je bio 2021. Ako se generalno pitate kako je to iskustvo, nije niti malo ugodno niti cool niti išta. Razumijem ljude koji žele iskusiti paralizu sna, ali vjerujte mi, nije niti malo dobro iskustvo. Glavni uzroci paralize sna su neuredan život, prehrana, neispavanost i spavanje u skroz krivo vrijeme, tipa odete spavati u sedam ujutro i budite se u pet popodne. Ja sam u ovom periodu 2021. živio jako neuredan život. Da sumiram kako mi je svaki dan teko, probudio bih se za školu, došao bih kući, upalio bih tredanje na burzi i tamo visio 8 sati. Nakon toga bih možda još otišao van. Ne moram niti spominjati da mi privatni odnosi s ljudima i općenito život tadašnji nisu bili baš u najboljem redu, kao naravno niti moje mentalno zdravlje. Ne znam zašto sam ovo sebi radio, ali nije mi žao, jer sam realno ubijao pare. Da mi prijeđemo na prvo iskustvo. Bio sam ujutro u školi i vratio se kući. Naravno, pošto sam išao noć prije spavati u tri ujutro, a škola mi počinje u sedam, čim sam došao kući sam lago spavat. Nakon nekog vremena, ne znam koliko, mi se počelo pričinjavati kao da je mama ispred mene i da me ispituje neka pitanja, a ja joj pokušavam odgovoriti, a ne mogu. Inače, ako ne znate, u paralizi sna su vam otvorene oči, halucinirate, ali se ne možete pomaknuti. Stvar je što kada kažem da halucinirate, jebeno halucinirate, jer ćete misliti da je sve to stvarno. Ovo je trajalo svega par sekundi, ali je i dalje bilo dosta zastrašujuće. Drugo iskustvo se dogodilo ja bih rekao par tjedana poslije prvog. Ovo sve se dogodilo kao što sam rekao prije dvije godine, tako da sam malo zahrđao što se tiče toga koji je ovo uopće mjesec bio, a ne ukolikom su se vremenskom periodu sve ove paralize dogodile. Drugo je iskustvo po meni bilo najstrašnije. Spavao sam bio popodne opet jer sam bio umoran iz škole i odjednom sam otvorio oči. Nisam se mogao pomaknuti i gledao sam u strop. Odmah sam znao što mi se događa, pa sam samo čekao da sve završi. No, još halucinacije nisu bile na redu. Ovaj put nisam vidio mamu, nego duhove. Da, jebeni duhovi su mi bili na stropu. Problem je što su se približavali prema meni, pa mi više nije bilo toliko svejedno kada će ovo završiti, nego sam samo htio da što prije završi. Kada napokon je završilo, ja sam bio preznojen i depridiran od zraka, a kada sam se smirio, odjednom je jedan od duhova koje je moj mozak izmislio da postoji i iskočio pred mene kao umskare u igrici. Ovo je bilo jako, jako čudno iskustvo i nadam se da mi se više nikada neće ponoviti. Treći put sam halucinirao da sam u paklu. Dep, legao sam spavati, sav sretan jer sutradan idem u školu, otvorio oči i bio sam u paklu. Ništa se posebno nije dogodilo, bar koliko se ja sjećam, samo sam bio u paklu par minuta i onda opet zatvorio oči i otišao spavati. Niti jednom od tada nisam imao više niti jednu paralizu sna. Sjećam se nakon ovog drugog iskustva me Bartol, kojega ćete znati ako ste gledali određene životne priče koje sam objavio na ovaj kanal pitao kako uspijevam dobiti paralizu sna, da on već duže vrijeme pokušava, ali ne može. Ja sam ga pitao je li on normalan i rekao mu da bude zahvalan što ne može. Ozbiljno vam sada kažem, ne želite iskusiti paralizu sna, vrlo je zastrašujuće. Što vi mislite o svemu ovome, pišite u komentarima, odgovaram na svaki komentar, osim ako je retardiran. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako ste uživali u ovome videu, ostavite like, preplatite se ako ste novi na kanalu, manje od 3% vas je pretplaćeno, zapratite me na TikToku i čujemo se u idućem videu.